perspektivu. Vjerujte mi, to nije fraza mene kao člana HDZ-a. To je istina. Jer drugovi koji sada vladaju, pogledajte ih malo, ko su i što su. Otkud su došli? Došli su od nikud. Skromno obrazovani, većina nije završila fakultet. Većina nikada današnjih ministara ništa nije radila. Većina od njih u životu nije stvorila jednu kunu, osim što su uzimali iz politike. Oni će riješiti hrvatski problem. Hoće. Rasprodat će i ovo malo što je ostalo. Oni će pokrenuti gospodarstvo. Ne mogu oni, gospodari, oni nisu ništa radili, oni ne znaju raditi i ne žele raditi. Kao što nisu htjeli učiti, tako ne žele raditi. Dakle, ako ne budemo imali jaki HDZ, ovi će vladati 20 ili 50 godina, a to znači definitivni kraj Hrvatske države i demokršćanske opcije. Jer mi, demokršćani, prepustili smo svoj prostor komunistima, bezbožnicima. Nismo ga pustili zbog njih, nego zbog nas samih smo ga pustili, jer u našoj stranci bila negativna selekcija. Zadnjih 10-12 godina u našoj stranci se je događala negativna selekcija. Gdje što je bilo dobro, to je bilo izmicano, likvidirano, a loše promicano, jer sa lošima se može vladati, upravljati i krasti. Ovo je, dame i gospodo, povijesni trenutak. Ovo nije obično biranje ko će biti predsjednik HDZ-a. Predsjednik i predsjedništvo HDZ-a morat će znati ne samo stvoriti jaki HDZ u smislu, vratiti u stranku sve one naše članove razočarane i izbačene, dobiti povjerenje 10.000 mladih ljudi koji će s ponosom reći da su članovi HDZ-a, dobiti nadu i vratiti ponos hrvatskom narodu, dobiti izbore parlamentarne za 2 godine i nada sve koji će znati među sobom prepoznavati najbolje, takve promicati i za takvih stajati. A oni koji znaju, oni će znati pokrenuti gospodarstvo. Oni će znati ući u evropske i druge međunarodne fondove. Oni će znati donijeti projekte, kako se navodnjava Slavonija, kako se pokreće industrija u Đuri Đakoviću ili u Končaru u Zagrebu. Oni će znati kako se nosi sa Brislom, Londonom, Moskvom, Washingtonom, braneći hrvatske interese. A ne kao ovi što su vladali zadnjih 12 godina iz SDP-a,